je, ja ne prihvaćam ovako bježanje. Točno sam obradila sjajno, nosu sam dobila onako kako je to uređeno prema pravilima NATO. Uostalom, to je moja zarada, dakle to nije plaća Hrvatska država, nego NATO kao savez. A gospodine Milanović, za vaše licemjerje, kako sam ja osuđena, thank you.
Da, gospodine Milanoviću, neću više govoriti o ovim slučajima, da smo previše vremena potrošili, da pitaću se i gledate i o čemu mi zapravo razgovaramo ovdje i što oni imaju od toga. Ali, kad procjenjujete moje kompetencije, radila sam još u vrijeme fakulteta, kako bih pomogla roditeljima, a za pokus sam se dostala i druge godine nadalje, dakle, molim vas da niti moje školovanje, niti radni vijek ne dovodi to pitanje. Kad je riječ o vama osobno, vi ste ne samo politički nekorektan, već ste i ljudski nedosljedan, čisti politički materialist, koji će nam... Thank you.
polusvjetom i ljudima koji progone uspok, to je naprosto modus vivendi, to je način opstanka i življenja. Da se predstavlja da prezumpcija nevinosti u normalnom svijetu ne vrijedi? U istokoj politici njemački predsjednici daju ostavke na temelju sumnji. A zašto? Što je prije optužnice? Zašto gospodin Čačić onda nije na ostavku nakon što je skrivio smrt dvoje ljudi? Međutim, moja replika, gospodin Milanović... Gospodin Čačić je dao ostavku. Nakon medijskog pritiska. U svojoj glavi se bori za maloga čovjeka, međutim u svojoj glavi svrstava ljude u razne kategorije, pa tako dijeli na HDZ-ovce, ljevičare, desničare i slično. I ne znam kako bi s takvim karakterom bio predsjednik svih državljana Hrvatske i kako bi se držao zakona i reda kada je vlastiti ministar optužio da ga je dao pratiti. Ali to je ajde normalno. Tog ministra sam smijenio i nakon toga isključio iz stranke, odlukom stranke, zbog jednog od rijetkih slučajeva mutnog posla u predstečajnim narodbama u kojem je ukrivljenost fleksibilnog sustava i molina toliko predsjednjena da je to naprosto vrištalo od njega. On je potjeran i dobro je prošao. To je bila poruka njemu i vidim da mi se ne ostavlja. Ali ne vidim što se to tiče, gospođe Kitarović, pa nitko u tom predmetu nije na kraju optužen. Dakle, partneri gospođe Kitarović su sve redom ljudi u pritvoru ili u bijegu od hrvatskog zakona. Ali sam jedan. Thank you.